Gospodine predsjedniče, gospodo povjerenici, komisijini prijedlozi o čistoj energiji za sve Evropljane odraz su činjenice da je prelazak na čistu energiju sektor rasta budućnosti i prilika za pametne ulagače. U okviru ovog paketa kojim će se do 2021. godine mobilizirati javna i privatna ulaganja u iznosu od 177 milijardi eura godišnje, u sljedećih 10 godina bruto nacionalni dohodak može povećati do 1% te stvoriti 900 tisuća novih radnih mjesta. Evropa dnevno uvozi energiju u vrijednosti 1 milijarde eura. Ulaganje u energetsku učinkovitost smanjuje potrebu za proizvodnjom energije. Ulažući u nju, ulažemo u evropsko gospodarstvo, ulažemo u naše domove, ulažemo u našu proizvodnju, u naše male poduzetnike koji obnavljaju naše domove. Bolje je milijardu eura dnevno uložiti u naše gospodarstvo nego plaćati energiju iz uvoza. Potrebno je također bolje iskoristiti potencijal biomase i biogoriva koje se temelji na održivom upravljanju tim resursima. U tome i Evropa i Hrvatska dobro stoje. Hvala lijepo.